Doktor znanosti Željko Pavić redoviti je profesor na odsjeku za sociologiju Filozofskog fakulteta u Osijeku, na kojem predaje metodološke kolegije, sociologiju religije te sociologiju odgoja i obrazovanja. U posljednjem se vrijeme istraživački bavi pitanje medijskog utjecaja na procese kao što je društvena polarizacija. Mislim da je tema dosta aktualna zato što nekako intuitivno osjećamo da je politička polarizacija u Hrvatskoj dosta narasla. Dakle, u nekih zadnjih recimo 10 do 15 godina osjećamo da se Hrvatska neko dijeli na ovu lijevu, liberalnu i desnu, zapravo konzervativnu Hrvatsku, i da ta podjela sve više i više jača. Tako da to je, kažem, nešto što mi intuitivno znamo i znamo iz nekakvih ovako i političkih događanja i slično. Ja ovdje to nastavim na neki način potvrditi podacima. U principu, odnosno, dokazati da taj trend doista postoji i dokazati što je u njegovoj pozadini, odnosno na koji način se zapravo birači ili ljudi sa ljevice i sa desnice zapravo suštinski razlikuju. Koja su to obilježja, koja ih dijele i zašto? Na predavanju su predstavljena osnovna shvaćanja, te trendovi i mogući uzroci porasta političke polarizacije, pogotovo u ovo predizborno vrijeme. Ono što je vrlo zanimljivo da je polarizacija 90. godine bila manja, to je ono što ne očekujemo, dakle ona sustavno u principu raste. Dakle, Hrvatska je sad doista podijeljena, politički centar je na neki način ispražnjen, ali tako, postoji jaka ljevica, jaka desnica. I ono što je vrlo zanimljivo da postoji niz obilježja koja su povezana sa tom političkom identifikacijom. Dakle, 90. godina, pojednostavljeno rečeno, vi ste glasali za ljevicu i desnicu, ali to se teško moglo predvidjeti. Ovisilo o nekim osobnim razlozima ili slično. Međutim, danas postoji jaka, zapravo vrijednosna pozadina, tako. Znači, ljudi se iznimno svjetonazorski razlikuju, oni koji glasaju za ljevicu i oni koji glasaju za desnicu. Profesor Pavić pritom ističe. Najjači je tu faktor, zanimljivo, religioznost. Tako. Znači, ona je postala od jednog faktora koji je 90. uopće nije bio bitan, danas iznimno, iznimno važan. Dakle, ona najbolje predviđa jeste li glasač desnice ili ljevice, i postoji niz drugih zapravo vrijednostnih faktora koji utječu na to opredjeljenje. Ono što je vrlo zanimljivo da nikakvi interesi na to ne utječu. Dakle, primjerice, vaš nekakav klasni status, vaše zanimanje, vaš imovinski status apsolutno su nepovezani zapravo sa glasačkim ponašanjem i s time jeste li vi zapravo ljevica ili desnica. U ovoj Hrvatskoj superizbornoj godini zasigurno će ponovo jednu od glavnih uloga na kraju preuzeti trenutačno neopredjeljeni dio biračkog tijela. Istina, to je tako. Ovdje zapravo njih je u ovim podacima koje ja upotrebljavam dosta teško identificirati, i to su najčešće ljudi koji nisu toliko ideološki vrijednosno polarizirani, ili tako. To su oni swingeri koji ponekad glasaju za jedne, ponekad za druge, i oni u biti i odlučuju izbori najčešće. Dakle, mimo ova dva bloka postoji taj, dakle, jedan treći blok, recimo to tako, ali njega, on je zapravo onako dosta bezličan pod navodnicima, odnosno on nije u tom smislu vrijednosno ili bilo kako u biti jasno definiran, ili tako. Na pitanje koliko su prosječni građani zapravo spremni ili sposobni razlučiti stvarne od lažnih obećanja koje ih zasipaju u ovo predizborno vrijeme, profesor Pavić kaže. Pitanje je sad ovdje što je zapravo kod političkog opredjeljenja uopće stvarno. Dakle, kad pogledate, dakle, ta ekonomija je zapravo kod glasanja potpuno nebitna. Dakle, ljudi potpuno, to ne dijeli ljevicu i desnicu. I kad pogledate dvije najveće stranke, oni zapravo u ekonomskom smislu nije jasno što ih dijeli. Tako. I njihovi birači su u svom pogledu na ekonomiju potpuno isti. Tako. Mi smatramo da te ekonomske teme jesu bitne, ali one zapravo za birače čini se nisu bitne. Dakle, bitnije su ove zapravo ideološke vrijednosti razlike koje sam spomenuo. U završnom dijelu predavanja navedeni su trendovi i povezanosti u takozvanim kulturnim ratovima, te ponašanje hrvatskih političkih elita, kao i rast utjecaja novih medija na političko informiranje, te općenito na političke stavove i ponašanje.